Poštovana obitelji Zambata, cijenjeni gosti i prijatelji našeg Slavena. U ime građanskog nogometnog kluba Dinamo izražavam vam najdublju sućut povodom odlaska vašeg supruga i oca, djeda, prijatelja, suigrača i legende našeg kluba. Pozivam vas da minutom šutnje odamo počast jednom od najboljih i najvećih nogometaša u povijesti Dinama, legendarnom plavom 9 Slavenu Zambati. Dragi Slavene, neka ti je vječna slava i hvala. Pozivam predsjednika građanskog nogometnog kluba Dinamo, gospodina Mirka Barišića, da vam se obrati s nekoliko riječi. Poštovani prijatelji, poštovana obitelj Zambata, gospođo Ana, Slavene, Martina, Pavle, još jednom, u ime velike plave obitelji primite našu najiskreniju sućut. Umro je plavi 9. Dinamo je u svojoj nogometnoj povijesti imao dosta velikih igrača koji su nosili taj broj 9. Spomenimo se Dražena Jerkovića, Franje Mare Velpla, Avgusta Lešnika Belog i dakako Slavena Zambate. Zambata je pripadao toj grupi, ne samo pripadao, nego je bio jedan od najboljih. Eto, smrt ne bira ni vrijeme ni mjesto, došla je iznenada. Moramo se s tim pomiriti, jer Slaven Zambata je sigurno uradio puno stvari koje ćemo se rado sjećati. Moram priznat da Zambata nije samo bio obljubljen i veliki igrač i častan čovjek i miljenik naših navijača, bio je pozvan izvan granica naše domovine. Bio je jedan od najpoznatijih kapetana legendarne generacije koju mi zovemo generacija 67, koja je te godine osvojila kup velesajamskih gradova, što je danas UEFA Liga, odnosno Evropska Liga. To je, dragi prijatelji, najveći trofej u Dinamovoj povijesti. Tu generaciju, tu ekipu kao kapetan predvodio je Nenad Maši Zambata. I zasigurno će zlatnim slovima biti upisan i on i ta generacija u povijesnicu Dinama. Moj zadnji razgovor sa Slavenom prije par mjeseci bio je uobičajen, iskren i otvoren. Puno mi je pričao kao rođeni Sinjanin o svom kraju i o svom Sinju kojeg je jako, jako volio. Međutim, Slaven mi je rekao, Zagreb je moj grad. Tu sam proveo najbolje godine života i Dinamo je moja druga obitelj. Dinamo je ponosan na svog člana i dugo će držati u sjećanju sve ono što je Dinamo napravio. Dragi Slavene, s Bogom, i ostaćeš u trajnoj uspomeni i sjećanju koje se nikada neće izbrisati. U ime generacije 67 zamolio bih gospodina Krasnodara Roru da vam se obrati. Opraštajući se od prijatelja
suigrača, kapetana i vjenčanog kuma u ime moje obitelji, moje osobno i generacije koje je predvodio, izražavam iskrenu sućut njegove obitelji. U muku sobe, eto, slušao sam i saznao vijest da je Zambi preminuo. A samo 20 dana prije toga, eto, vodili smo jedan topao razgovor o svakodnevnici, o našim obiteljima, o problemima koja nam pravi trenutačna epidemija. I kao što uvijek, znao je žuriti i ovaj put je prekinuo razgovor riječima: Kraso, žurim, imam posla, ali molim te, pozovi naše suigrače i pozdravi ih u moje ime. Telefoni su zvonili neprestano. Iz Sinja, iz Splita, Šibenika, Smiljevaca, iz Slavonije. I slušao sam samo riječi utjehe i riječi sućuti. No, jedan poziv osobito me dojmio. Bio je to poziv iz Buja, gospodina Miloša, velikog prijatelja Dinama, naše generacije, a osobito Zambija. I tom prigodom on reče: srca nam i duše plaću zbog gubitka takvog nogometnog i ljudskog velikana. Izrazite sućut svima koji su bili bliski njemu, s napomenom da je on predvodnik vaše generacije i generacija bila svih ovih 50 godina neugasla luč koja nas je vezala za plavu boju Maksimirskog kluba. Nada, kaže, pomalo slabi, a još uvijek razmišljamo, mislimo, očekujemo da će neka nova Dinamova mladost jednom, kaže, poći stazom vašeg uspjeha. I sad, kad ispraćamo našeg Zambija tim vremenskim mostom što dijeli dvije obale rijeke, ovo je bliže na kojoj smo mi i koja je još uvijek puna života, do one udaljenije na koje, s koje više povratka nema. Tim mostom, nažalost, mnogo prije Zambija, pa čak i nedavno, otišli su Mladen Ramljak, Charlie Brown, Rudi Cvek, Petar Lončarić, Ivica Kiš, Hrvoje Jukić, Josip Gucmirtil, Zlatko Mesić i Zlatko Škorić Žog. Njegovi
suigrači godinama, njegovi prijatelji s kojima je on bio ponosan, a i oni ponosni zbog toga što su bili i gradili velike i lijepe dane u plavom klubu iz Maksimira. Kako još nešto reći o našem kapetanu? Govorit ću i pokušati ga opisati kao igrača, kao suigrača i kapetana i kao osobu. Kao igrač, nogometaš, bio je golgeter par excellence. Samo brojevi o njegovim nastupima u dresu našeg kluba, u reprezentativnom dresu i pogotke koje je polučio, govore o kakvoj nogometnoj klasi je riječ. Jednostavnošću i racionalnošću. On nije bio golgeter parader, ali na ovakav način tako jednostavno zabio je i parao protivničke mreže, da se moglo čak i pomisliti i tako doživjeti kako postići gol nije baš neka osobita težina. Njegov nogometni kredo bio je ne ja, nego mi. Savršeno svjestan da u sustavu spojenih posuda individualna vrijednost i kolektiv, ta simbioza samo omogućuje i velike stvari za pojedinca i velike stvari za momčad. Kao kapetan, mislim da nismo mogli imati osobu koja je u toj ulozi mogla tako sjajno praviti sponu između nas i svih ostalih, a ponajviše našeg trenera, tada Branka Zebeca. Jedan događaj iz njegova života koji je zapravo kanalizirao, rekao bih, i njegovu veličinu kao kapetana i veličinu i sposobnost da na tako jedan prekrasan način vodi suradnju momčadi i trenera, zbio se na samom početku našeg zajedničkog igranja pod palicom pokojnog Branka Zebeca. Igrali smo prvu utakmicu u Delnicama sa nižerazrednim klubom i na čuđenje svih nas u prvoj momčadi nije bilo našeg kapetana, nije bilo Zambija. No, nije to bio nikakav konflikt, ali i svakako nešto što je moglo opterećivati odnose sljedećih dana i sljedećih mjeseci, a završio na jedan tako lijep način da je pokojni Zebec pozvao našeg kapetana, pokazao mu sliku iz njegove sinjske mladosti i s par riječi svi problemi bili su riješeni, a Zambi postao kapetan kako zaista samo možete zamisliti. Kao osoba, Sinjanin, Dalmatinac, Zagrepčanin,
Ja sam ga doživljavao, s obzirom da sam ja sam Dalmatinac, Dalmatincem koji to zapravo i nije. U igri, gromovit, neobuzdan, davajući se od sebe tu svoju dalmatinsku, sinjsku žicu, pokazivao je na najljepši mogući način. Kao osoba sasvim suprotan. Nikad povišeno riječi, nikad eksplozije, nikad iskazane naglašavajuće nervoze i onda kad mu nešto nije išlo u prilog i onda kad je zaista morao na žestok način braniti jer je bio u pravu, uvijek je završavalo ovim njegovim pomirljivim je. Mnoge sam slušao, a slušam i danas kako se ne živi od uspomena. A ja se pitam kako živjeti bez njih, jer što su uspomene? Uspomene smo mi danas i ono što smo bili, uspješni ili neuspješni, prihvatljivi ili manje prihvatljivi. Sve ono što je zapravo ostalo za nas, uspomene zapravo su povijest. I upravo zbog toga moram se prisjetiti upravo zbog Zambija, te naše veličanstvene godine u kojem smo osvojili kup velezemskih gradova. Zambije, ja strašno ponosan bio, ne samo na tu činjenicu, već i na činjenicu da je i 63. bio doprvak u tom istom natjecanju. Biti pobjednik u konkurenciji Barcelone, Valencije, još jedne velike španjolske momčadi, Porta, Benfike, Napolija, Napolija, Juventusa, Leeds Uniteda i još 45 evropskih priznatih nogometnih momčadi za uspjeh par excellence, uspjeh bez presedana. Sjajni nogometni individualci, nabrojat ću neke, Albert, Amarildo, Rivera, Sormani, Johnston, Hughes, Wallace, Jokl, Lorimer, Eusebio, Pereira, Magnusson, to su sve napadači koji su predvodili svoje momčadi, a da ni jedan od njih i njihova momčad u svim tim međusobnim susretima nije uspjela zatresti Dinamovu mrežu. I u tom izabranoj dodobi još i Del Sola i Činjazinja, i u toj jednoj kategoriji
napadačkih velikana, mislim, bez krzvanja, za naš Zambiju ima itekako važno mjesto. Odlazi nam u nebeske dvore. Tamo ga čekaju Čarli, Žoga, Lonac, Ciba, Mađar, Guco, Fater, Meske. I uvjeren sam da će vrlo brzo naći neku mozru livadu i baciti na dva mala gola. Pirčestvo hakl, kakav se teško može vidjeti. Često mi je govorio, i tim ću završiti, reci mi Krasovo, a šta će biti kada više i ne bude bilo? Sada nisam nalazio nekakav uvjerljiv odgovor, ali sad sam siguran, Zambi i dalje će se pričati priče naše. Hvala ti na svemu. U ime HNS-a zamolio bih gospodina Srebrića da nam se obrati. Poštovana obitelj Zambata, poštovani predstavnici Dinama, suigrači i igrači, kao i svi ostali sudionici ovoga skupa. Dopustite mi prije svega da izrazim, prenesem sućut najveće sportske organizacije u Hrvatskoj, koja je na čelu Hrvatski nogometni savez, sa svojim predsjednikom Davorom Šukerom i svih ostalih 1450 klubova koji zajednički djeluju u sportskoj aktivnosti, toliko popularnoj ne samo u Hrvatskoj, nego u čitavom svijetu, nama dragi nogomet. Također prenosim izraze sućuti u ime izbornika i svih članova reprezentacije, isto tako izbornika i svih članova naše U21 reprezentacije, koje će sljedećih dana ponovo nositi glas Hrvatske i predstavljati ne samo šport Hrvatske, nego i Republiku Hrvatsku u europskim natjecanjima. Dakle, predstavljat će jednu zemlju ne veliku po površini, ne brojnu sa mnogo miliona stanovnika, ali svakako izuzetno uspješnu. To je organizacija koja je pripadao i naš Slaven Zambata, jedan od najistaknutijih njezinih članova koji se istakao svojim ponašanjem, uzoritim ponašanjem, a dakako i svojom sportskom aktivnošću. O igračkom razdoblju smo dosta toga čuli, dobro je uvijek to i ponoviti, od njegovih početaka u Sinju, preko dolaska u Dinamo, ljeta 1959. godine, pa kroničari će se podsjetiti na jedan interesantan detalj. U Dinamove slačionici, osobito u onom vremenu, vladali su vrlo visoki standardi. Došao je jedan mladić, pokucao je na vrata slačionice, markantan, naočit, ali je došao u drvenim naunovama. Malo su ovi, pogotovo stari igrači,
ostali iznenađeni, ali kako se on u svemu brzo snašao, tako se brzo adaptirao i toj sredini i sljedećom prilikom kad je došao na teren, na trening došao je u mokasinkama koje su onda bile jedan modni hit, što je samo dalo naslutiti njegove sposobnosti adaptacije na novu sredinu, na visoke zahtjeve, što su visoke nogometne zahtjeve, što su treneri brzo i uočili, njegove brzinske sposobnosti, osobito brzinsku izdržljivost, njegov takozvani spacijalni faktor, snalaženje u prostoru, snalaženje u vremenu, pa ne treba ni čuditi šta je posljedica toga bilo, toliko golova u toliko utakmica za klub, a nastupajući za reprezentaciju Jugoslavije, imao je 31 nastup, postigao je 21 pogodak, što je jedan izuzetno visok prosjek po utakmici od 0,68% golova. Zambija je bio, a to mu je drugi nadimak kojeg smo nekako svi mi zajedno, prije svega njegovi suigrači, a onda ostalo i navijači, a on je u Zagreb došao sa nadimkom Čoko. Prvo vrijeme smo ga tako zvali, a poslije je naravno on dosegao ne samo slavu u Hrvatskoj, Jugoslaviji, nego u Europi kao Zambi. On je bio ovako osobujan u mnogočemu, pa u već u to vrijeme je jako bio sklon glazbi. On je strašno preferirao čujnog svjetskog pivača Franka Sinatru, a kako u to vrijeme su se vrlo teško mogle kupiti ploče u Hrvatskoj, on je nama bio glavni snabdjevač i tako jednom prilikom jednog od prvih nastupa Dinamo u inozemstvu kupio je čak 50 ploča, što je bio na svoj način i neki rekord i ostao je jednom kao zabilježen događa iz njegovog i našeg zajedničkog života. Kao što znamo, Zambi je završio pravni fakultet, igrajući naravno paralelno nogome, završio višu trenersku školu i završio ugostiteljsku školu. Družio se s nama i mi s njim u različitim prilikama, a u sad zadnjoj fazi, ne mislim zadnjoj fazi u smislu dana iz života, nego godina i decenija, i jako blisko je surađivao s nama u Hrvatskom nogometnom savezu i s menom, tako da smo zajednički obilazili različite utakmice, naravno u prioritetu nastupe hrvatskih nogometnih reprezentacija, ali mnoge utakmice amaterskih klubova i uvijek mi je bilo posebno drago kad su ga ljudi sretali, pozdravljali, sjećali se njegovih golova i ostalih njegovih nogometnih aktivnosti, što je samo dokaz i njegovog jednog šireg aspekta njegovih mogućnosti, pa je za svoju sportsku aktivnost, ali za ovu drugu, kao sportskog djelatnika, i nagrađen državnom nagradom Franjo Bučar. Zambi je bio golgeter. On je bio idol fanova, a zajednički smo se veselili danu nogometne zahvalnosti kad se reprezentacija 16. srpnja vratila sa svjetskog prvenstva u Rusiji i kad je jedno izuzetno ponašanje i izljev svog pogleda narod Hrvatske prenesao na doček reprezentacije, a naravno i on zajedno s nama je bio dio tog velikog nogometnog uspjeha. Mi se opraštamo od Slavena, ali on ostaje u našoj trajnoj uspomeni kao igrač, kao uzorita osoba. Predmijevam i uvjeren sam da smo duboko svi tužni, ne samo mi koji smo ovdje, nego i mnogi, mnogi oni koji nisu ovdje u prilici, a bit će s nama i poslije podne na sprovodu, ali smo ponosni što smo imali takvog člana i prijatelja. Zambi, počivaj u miru.
Ovime komemoracija za Slavena Zambatu završava. Posljednji ispraćaj biti će danas u 15 sati iz mrtvačnice na Mirogoju. Hvala vam na dolasku.